Dragi učenici drugog razreda, hvaljen Isus i Marija. Evo nas u novoj lekciji iz vjeronauka. Marija, uzor našim majkama. Ova lekcija nalazi se u vašim udžbenicima na stranici 83. i 84. Pa vas molim da pripremite svoje bilježnice i pribor za pisanje. Za početak izmolit ćemo molitvu koju smo davno naučili, a upućena je nebeskoj majci Mariji. Nadam se da će vas ovaj tekst koji stoji ispred vas potaknuti da, ukoliko niste, što prije naučite molitvu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sada se lijepo naslonite na stolicu i poslušajte pjesmicu o Isusovoj majci. Prije sna, dok joj molitvu molim, tiho Isusovu mamu pitam: kakav je Isus bio dječak kao mali? Što je sve bilo nakon rođenja u štali? Je li kao moj mali braco stalno plakao, stvari bacao i vikao, čim mu nešto nije po volji? Ili je bio i kao beba svojoj mami bolji? Baš me zanima kako je kao beba gugutao, kad mu je prvi zubić narastao, kad je prohodao. I baš nekako mislim da nije frktao, nit kao ja tjerao svoj inat, kad na stol dođe špinat. I dok zamišljam kako se volio igrati vani, sjediti visoko na nekoj grani, kao pravo veselo dijete, ponekad zaprljati se od glave do pete, u lokvici blata, u zelenoj travi. Glas nježan mi u srce misao stavi, da je Isusu, kao meni, kao nama, prva riječ bila mama. Nadam se da vam se svidjela pjesmica. Ukoliko želite, možete zaustaviti video i još jednom je sami pročitati. Na taj način ćete malo vježbati čitanje. A sada, ono važno što u našoj vjeri moramo zapamtiti. Isus je posebno volio svoju majku. Kao dijete bio joj je poslušan. Kad je odrastao i propovijedao radosnu vijest ljudima, uvijek je ispunjavao njezine molbe. Kada je umirao na križu, rekao je da će Marija biti i naša majka. Ona je time postala majkom svih ljudi i cijele crkve. Svibanj, 5. mjesec u kojem se sada nalazimo, mjesec je majki. U ovom mjesecu 2. nedjelje u svibnju, što je bilo jučer, slavimo i Majčin dan. To je dan molitve, zahvalnosti i ljubavi prema našim majkama. Dan u kojem ne smijemo zaboraviti reći svojim mamama: mama, hvala ti i mama, volim te. Pjesmu koja se nalazi pred vama, a nalazi se i u vašim udžbenicima na stranici 84, ćete vi pročitati svojim majkama kada uhvatite priliku za to. Znači danas kroz dan ili kroz sljedeći tjedan slobodno pozovite mamu na minutu da joj pokažete kako ste naučili čitati, a onda ju iznenadite ovim predivnim tekstom. I stigli smo do kraja. Za domaću zadaću
Odgovorit ćete na 2 pitanja. Kako možemo izraziti zahvalnost majci i tko se još za nas brine? Dakle, u vašu bilježnicu upišite domaći uradak i upišite pitanja. Zatim, ponuđen vam je kako možete započeti svoj odgovor. Ja svojoj majci mogu izraziti zahvalnost tako što ću, pa ono što vam prvo padne na pamet, slobodno napišite u odgovor. I drugo pitanje, tko se još za nas brine? Odgovor može biti, dok je mama na poslu, za mene se brine, pa onda napišite tko se brine. Ili imate neku novu ideju, ko se brine za vas i dok je mama tu? Ne znam, vi ćete mi odgovoriti. I ukoliko još niste, danas izradite mali znak pažnje za mamu. Može to biti neki cvjetić koji ćete ubrati vani. Možete napisati ponosim se što si mi baš ti mama i napraviti čestitku. Nešto nacrtati. Vaša mašta sada može doći do izražaja. Pomolit ćemo se za kraj. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala ti Bože što si mi dao Majku nebesku Mariju, koja me prati i čuva s neba. Hvala ti za moju zemaljsku majku. Sada izgovori ime svoje majke. Glasno. Koja mi je dala život, hrani me i brine se da mi nešto ne nedostaje. Koja me naučila izgovoriti prve riječi, napraviti prve korake. Ne da Isuse da ikada zaboravim ljubav svoje majke i daj mi onu istu ljubav koju si ti imao prema svojoj majci Mariji, kako bih i ja svoju mamu mogao savršeno voljeti. Amen.